Dobrodošli u 5. C# tutorial. Danas ćemo malo pojasniti Picturebox. Dakle, kako koristiti, kako umetnuti slike u naš form ili staviti ih kao background. Dakle, tu imamo naredbu Picturebox. Ubacit ćemo je. Na ovu tu strelicu možemo staviti dock in parent container. Znači onda će biti preko cijelog forma i koliko god razvučemo formu smanjimo, takva će biti i slika. Sad tu možemo staviti da bude stretch image, znači da nam razvuče sliku preko cijelog ovog kontejnera. Idemo na choose image i local resource i stavit ćemo bilo kakvu sliku. Evo, stavit ćemo ovaj Battlefield i OK. I tu znači biramo kako će biti veličina. Ali najbolje je stretch image, dakle da bude preko cijelog ovog, preko cijele forme. I koliko god da resizamo formu, takva će biti i slika. Znači kada pokrenemo program, tu će biti ta slika. Znači ne mora biti samo .jpg slika ili png ili png. Može se staviti i GIF neka slika, dakle neka animacija. Evo ova tu. I znači kada pokrenemo program, taj GIF će da radi. I ako to stavimo full screen, bit će isto. Znači kako god da resize formu, uvijek će raditi. Što se tiče toga resize forme, ovdje možemo staviti u properties start position da bude na center screen. Dakle, da kada god pokrenemo program da bude tačno na sredini našeg desktopa ili monitora. I ovdje možemo staviti znači kako će se povećavati i da li se može uopće povećavati. Znači sad svaki put kada pokrenemo program bit će tačno na sredini ekrana naš program. Znači tačno na sredini. Onda možemo se još igrati sa slikama. Stavimo undock i smanjit ćemo je da može stati tu. Samo što je ogromna rezolucija pa je ne možemo dovoljno smanjiti. Evo, stavit ćemo ovako i stavit ćemo taj jedan button. Njegov tekst će biti slika. A ovdje na properties od slike stavit ćemo visible false. Dakle, kada pokrenemo program, neće se vidjeti slika. Znači nema slike, imamo samo button. I želim program kada kliknem na ovo dugme da mi pokaže sliku. Idemo znači dvoklik na button. Tu ćemo staviti Picturebox 1 visible equals true. Znači ide bez zahtjeva.
pokrenut ćemo program. Kliknemo na sliku i pokaže nam znači naš GIF. Stavit ćemo još jedan button. I on će se zvati Hide. A ovaj prvi button ćemo staviti Show. Znači imamo dva buttona. Jedan nam pokazuje sliku, drugi je skriva. Znači dvoklik na button. Visible equals to false. Znači imamo show, hide, show, hide, show. I tako se možemo igrati s tim. To bi bilo to za današnji tutorial.